Koji su hrvatski mitovi? Kad smo evo sad spominjali bošnjačke mitove, koji su najsumnjiviji hrvatski mitovi? Općenito i u BiH i u Hrvatskoj. Pa nema meni tu mitova, ja sam vidio neke promašene stvari. Kad se, na primjer? Pa kad se priča o Hrvatsku, kaže Hrvatsko-Ugarsko kraljevstvo. Malo se nategne, jel da? Nije friend, to baš... Sorry, friende, to je Ugarsko kraljevstvo. Da. E, dobro, tad, u to vrijeme se države nisu ni nazivale baš... Nije bilo striktno zapisano. Da, došlo, kralj je bio vlasnik države u biti. Kralj je bio suveren. Došao je Koloman i 9 plemena hrvatskih su predali suverenitet Kolomanu. Tako je. Nije to Hrvatsko-Ugarsko kralj, to je Ugarsko kralj. On je njima dao neke povlastice, da se razumijemo. Dao im je feudalne povlastice, da zadrže, u smislu da zadrže svoje povlastice i oni su njega priznali za kralja. I gotovo, tu ali on bio kralj ugarski. To mi je mit. I tu su, recimo, Srbi u pravu kad kažu gdje su grobovi hrvatskih kraljeva. Nema ih. Pa stali su sa Zvonimirom, ono, mislim, ajmo reći. Zvonimir je bio zadnji. Da, ali jel se zna točno gdje je njegov grob? Zapravo se ne zna, nešta. To isto je dosta u nekoj magli. Ali ima zapisa, nije baš potpuno. Ajmo recimo ovako, nema grobova hrvatskih kraljeva. Ali postoje brojni spomenici. Međutim, imaš neki spomenik koji su onako više proizvod tumačenja. Znaš, krstionica kneza Višeslava. Kad čitaš njenu povijest, gdje je ona nađena, pa odnesena u Veneciju, pa vraćena, pa je li to bio knez Višeslav, nije to baš tako jasno. I znaš, neki povjesničari na osnovu nekih fragmenata, nekog natpisa, negdje... Da, to je teren na kojem se može manipulirati. Može se jako puno manipulirati. U Srbi manipulirati. Ne kažem da nije bilo kneza Višeslava, ali je jako tanko sve to. Nategnuto je, ali mi ne plivamo toliko na toj priči. Jesi to primijetio? Pa ne pliva istina. Ja bar ne vidim to u nekom javnom diskursu. Pa to se kao uči u povijesti, ali da, kao hrvatski knezovi, hrvatski kraljevi i doviđenja. Ono, ja sam Hrvat, tata mi Hrvat, djed mi Hrvat, pradjed mi Hrvat. Meni dosta, šta ću sad vraćati milijun godina? Pa zna se kad po Europi nastaju političke... Suverene političke nacije. Da, to ti je 19. stoljeće. To je period kod nas Ante Starčevića kasnije radi. Da, ilirski pokret, Gaj i tako dalje i tako dalje. I ova dvojica su ono... Ajmo reći, malo update-ala tu priču. Imaš, jel, Garibaldi bio u Italiji. Da. Ujedinitelj. To je 19. stoljeće. Tako je. Šta ću sad vraćati u 1100, boli me briga. Iskreno. Da. Ja sam Hrvat, otkad su većina naroda politički ono što jesu. A to što, ti imaš, meni... to što ti imaš problem s tim nije moj problem. Da, znaš koji je meni najluđiji mit o Hrvatima? Iranska teorija. Ono, ja kad to čujem, znam da imam posla sa... budalama, doslovno. Pa ne čujem to često, srećom, ali znam da postoji ta postoji teorija. Postoji ta teorija. Znam, jer znam, ti ljudi misle da su... mi nije neko došao pa rekao, mi smo siranski, mi su da. Da ono, s Marsa jebo. Znaš, jer ta teorija podrazumijeva kao da su narodi neki kamenčići koje ti uzmeš prije 1600 godina i premjestiš ga ovdje. I on je i dalje taj isti narod. Da, da, da. A on je međuvremenu prošao, put je trajao 200 godina i on je prošao kroz niz nekih područja gdje mu se zalijepilo niz drugih plemena. Došao je ovdje gdje opet zemlja nije bila prazna. Bili su neki Iliri. Ti Iliri su se isto stopili s tim narodom. Uvijek se neko s nekim miješao. Narodi su više kao tijesto koje ti mijesiš pa možeš i oduzeti i dodati. U jednom povijesnom trenutku, spomenuli smo na početku, novinstvo i nastavak nacije. U jednom povijesnom trenutku kreće taj pokret, neki narod odlučuje sebe nazvati tako, na osnovu opet nekakvog povijesnog utemeljenja, što je ok, jer moraš imati malo prstohvate mitologije, nekog tako kralja je. Zvonimira, nekog tamo, začinit malo neki ovaj, mač, nešto, ok, sve to fino. Ali zar ti nije čudno kako previše podsjećaju jedne na druge u tim svojim mitovima? Kralj, mač, konj, kruna... Tako je. Isto svugdje, 19. stoljeće ti je, ono, po meni referentna točka. Ako si Hrvat, od tada Hrvat. Ako nisi... Tako je. Ako se osjećaš tako... Gledaj, znaš šta, meni to je... To stas bio 1700 i neke, nije uopće... Jasno. I ne možeš to danas ni istražiti, ni izmjeriti. Ni. Ne možeš. Nisu države nacije bile uopće u tom obliku. Bila su plemena, bila su ono, gradovi, sela. Ljudi na selu zapravo nisu ni bili... Ljudi na selu su bili udaljeni od svog grada, kao ti danas od Londona. Doslovno. Šta mu je to značilo? Ništa mu to nije značilo. Jedina veza sa civilizacijom mu je bila njegova crkva u njegovom selu, gdje mu je pop došao i rekao, još bi mu okrenuo leđa i pričao na latinskom. Da.